Bosni i Hercegovini, šta će nam to? Apsolutno nema nikakav interes. Ako je to vaše pitanje, ovo je moj odgovor. Dakle, vama neću reći da ste izdajnik ili nemate odgovornost te razine, ali čudim vam se. Jer ste radili za predsjednika Hrvatskog sabora, s kojim sam se sad rukovao, malo prije koji misli isto kao ja, ali ne smijete reći jer je ustavni sudac. Kak je vas sad za sve neka? A ne, čudi mi stvarno, ali stvarno me čudi, što sam tužan zbog toga. Gdje je naš interes? Naš interes je u našem interesu. I'm in the business of doing business. Dakle, naprosto to je moj interes, da jednu uzornu demokraciju, koja se ponaša krajnje indiferentno prema našim problemima, iskoristim kao priliku, ne da u cijeni, idemo malo ovo propedeutika, prekršajno i kazneno pravo, koliko se sjećam. Ucjena je kazneno djelo kojim ciljaš na nečiju čast i ugled. S obzirom da je to ovdje u slaboj ponudi, ovo je iznuda. Ovo je iznuda. Ovdje se ne radi o čast, ovdje se radi o konkretnom cilju koji nečim uvjetuje. Ne bi to diplomacija trebala tiho raditi. Ni govora, slušali ste sada sindikalnog lidera. Demokratija, diplomacija ne rješava ništa. Jer diplomacija rješava u kraju Sarajeva, a? Ili Hrvatska vojska, i Pavuk, i Miodrag Demo koji je ostao bez pet nogu. Da ih ima, bez svih bi ostao. Jel to diplomacija rješava? Jel diplomacija rješila krajinu i okupaciju Hrvatske? Šta je ikad diplomacija rješila? Hrvatska diplomacija to rješava na ovakav način. Da na kraju Plenković, nakon što je Meri Popnis ulila pet bačnih rakije Hrvatima u mlijeko, kaže, čujte, ne možete promijeniti neke navike, znate, to su vam zatucani zapadnjaci. To su standardi, idemo dalje, nova runda izbora. Nemamo se sekirati zbog toga, to su ipak samo Bosanci. Grozno. Grozno. Mislim, ja sam dijete centra grada. Dakle, meni je Hercegovina draga, ali mi nije baš primarni ambijent. Ali kad gledam interese svoje države i svog naroda i gledam neke od vas, pitam se gdje sam. Dalje. Maja, što